da Milutin Dedić danas nije poslednji koji je spajao Beograd i Šibenik, Srbiju i Dalmaciju. To te osjećaj prkosa, koji je u teška vremena se znao pokazivati kao jedna vrsta, kako bih rekao, gotovo jedne revolucionarne energije. Ovdje kad pogledate 19. vijek, kad su se formirali ti nacionalni identiteti, to negdje, ja mislim, spaja Srbiju i Dalmaciju u tom smislu. Zavojevač. Ne ovo naše interno, međusobno, narciza malih razlika, nego ovamo Turci, Austrijanci, Venecija i tako dalje. Ta neprestana vrsta borbe za vlastiti identitet i ta vrsta prkosa koja se ovdje rodila.